Evo sada starta, Miletić, Ece, Ramić, Bilja Šlančić, svaka trči u svojoj stazi, Bilja Šlančić već ovdje ulazi u posljednji krug i dalje su u svojim stazama i biće sada zanimljivo pratiti vrijeme na semaforu 41.92 kao rezultat Kamen Ramić, tamo staza 3, Ida Ece 2 i Katarina Miletić 1. Bilja Šlančić čini se uvjerljivo ulazi u posljednjih 50 metara i sada pratimo njen ulazak u cilj i Štokoviću koja će se zaustaviti na novom hrvatskom rekordu.